Cijenjeni gledatelji, dobro vam dan i dobrodošli u male nogometne razgovore. Bliži se kraj 2021. godine, svode se računi i veliko mi je zadovoljstvo danas u našem studiju pozdraviti izbornika A reprezentacije Zlatka Dalića, izbornika U21 reprezentacije Igora Biščana. Dobar vam dan, dobrodošli. Idemo podvući na neki način crtu pod ovu uzbudljivu godinu. Zlatko, još jedna šokantna završnica, ali još jedan veliki uspjeh. Odlazak na treće veliko natjecanje zaredom pod vašim vodstvom. Ima jedna stvar, jedan kadar koji ostaje u sjećanju. Dojam je da ste ovu posljednju pobjedu protiv Rusije posebno emotivno doživjeli. Dobar dan i hvala na pozivu. Iza nas je taj jedan ciklus kvalifikacija koji je bio baš nezgodan, kratak. U tom periodu je upalo Europsko prvenstvo i zaista nije bilo ni lako ni zgodno svima nama. Pritisak veliki, loš start u tim kvalifikacijama, prvi poraz od Slovenije. Nakon toga smo uspjeli se složiti ovih zadnjih 7 utakmica napraviti rezultat. I zaista ta zadnja utakmica za mene bila jako važna, jako teška. Veliki pritisak, velika odgovornost i čini mi se kad je sud svirao kraj da je toliko mi je laknulo, toliko je palo mi teret sa leđa. Uspjeli smo se kvalificirati i napraviti taj rezultat koji smo svi čekali i nekako su me emocije srušile. Nisam se dao, međutim, to je bilo jače od mene. Na kraju smo bili svi sretni s tim rezultatom, zadovoljni. Plasirali se na svjetsko prvenstvo bez kvalifikacija dodatnih, što je bilo zaista sjajno, jer te kvalifikacije bile bi nas još više opteretile. I još jedan put, evo, moja čestitka svim igračima koji su bili u kvalifikacijama od prve do zadnje utakmice. Dali smo sve od sebe, napravili dobar rezultat, plasman i zaista sjajno. Idemo se samo kratko vratiti. Rujan, nula vani s Rusima, pobjeda u Slovačkoj, uvjerljivi revanš Slovencima u Splitu. To je bio ciklus bez Luke Modrića. Teške utakmice, ne pretjerano lijepe, ali s pozitivom rezultata. I tu ste mijenjali, tražili ste momčad i igru. Javnost je u najvećoj mjeri pitala koliko zapravo vrijedi Hrvatska bez Luke Modrića. Pa to su možda bile i tri najteže utakmice. One su došle nakon Eura, nakon svih onih turbulencija, onih stvari. Došao je taj rujan, Luka se ozlijedio, bili smo prisiljeni igrati bez njega. Prva utakmica protiv Rusije u Rusiji je bila, tako rekao bih, za nas najteža po tom pitanju jer je trebao biti rezultat i nekako bilo je bitno samo ne izgubiti utakmicu. I tako smo odigrali. Ono što je za mene bilo posebno teško, mi smo se skupili u ponedjeljak u Moskvi, a besmirali u srijedu. Znači, nije bilo uopće vremena da bilo što radimo, nego smo tijekom ljeta se dopisivali porukama s igračima, objašnjavali neke stvari, pokušali im ukazati na protivnika. Uspjeli izvući taj bod. Nije bilo to sjajno, kako ste sami rekli. Nakon toga opet teška utakmica u Slovačkoj, gdje smo se mučili cijelu utakmicu. Na kraju se nagradilo sjajnim golom Brozovića i sad na kraju se taj gol pokazao možda i ključnim za ovu zadnju utakmicu. I u Sloveniji, pro Slovenije sjajna utakmica, pobjeda glatka 3-0 i nekako smo se vratili na taj dobitnu poziciju. Bilo je teško bez Luke, zaista svi su se pitali da li može Hrvatska biti dobra bez Luke. I tad smo pokazali da možemo. Tad je u tom ciklusu Mateo Kovač uzeo svoju bitnu ulogu, odigrao jako dobro, kao i svi drugi igrači, tako da s te strane smo pokazali da možemo. Listopad uvjerljivo na Cipru, šok protiv Slovaka u Osijeku i onda drugo mjesto na ljestvici i bilo je sve jasno. Mora se pobijediti doma protiv Ruse uz onaj neugodni put na Maltu. Pa najvažnije je bilo da je stvar bila u našim rukama cijele te kvalifikacije. Malo me je bilo strah utakmica od Cipru i na Malti. To su protivnici koji ne mogu biti niti blizu nas po kvaliteti, po rejtingu. Ali smo puno puta zapjeli na takvim protivnicima, olako bi ih shvatili, utakmica bila bi u krivom smjeru otišla i bilo je puno borbe. Ovaj put smo pokazali zaista jedan karakter, jednu odlučnost i dominirali obje utakmice, napravili dobar rezultat. Slovačka u Osijeku, teška utakmica. Po meni su Slovaci bili možda i najbolji ekipa poslije nas u našoj grupi, ali njih rezultat pratio. I mi smo tu utakmicu odigrali 2-2 po teškom terenu, dva puta se vraćali u igru. Dali taj treći gol koji nije priznat zbog ofsajda. I ono što je bilo važno, smo imali stvar u svojim rukama. Došao je studeni. Koliko je razbijanje Malte? Je li vam razbijanje Malte bio jedan signal koliko zapravo igrači žele ostvariti taj rezultat i onda
utakmica protiv Rusa koja je bila jednako šokantna. Pa ja se više pribojavam Malte nego Rusa, iskreno. Jer do sada je pokazalo iskustvo, smo imali tamo teške utakmice i da smo tamo znali igrati neodlučeno i velika borba je bila od zadnjih minuta. I ja sam rekao dečkima na prvom danu okupljenja, nama je Malta ključ. Ako pobjedimo Maltu, čeka nas puni Poljud, čeka nas velika fešta u Splitu, čeka nas dobra atmosfera. A ako mi Maltu ne prođemo, gotovo je. Znači, nemamo nikakvih šansi, nema ni Rusije, nema Splita, nema Poljuda, jer jednostavno više nemamo šansi. I mi smo to shvatili jako, jako ozbiljno od prve minute, napravili smo visoki pressing, ali možda je nama tu igrala u prilogi igra Malte, koja je zaista pokušava da igra od zadnje linije, igrati nogomet i mi smo imali dobru pripremu, dobar scouting protivnika i visoki pressing smo napravili, dali smo brzo dva gola i tu je bilo sve riješeno. Ali mene je oduševala ozbiljnost igrača. Dakle, nije bilo sekunde da smo popustili, do kraja smo bili jako ozbiljno, jako odgovorno i sebi smo s tom utakmicom otvorili put Splita i velike utakmice u Splitu. Ono što je zaista bilo fascinantno, Malta je gubila i dalje pokušavala i dalje dolazila u situacije da gubi lopte u onoj najopasnijoj zoni i na neki način nam pomogla u svemu tome. Pa eto, baš je to bio slučaj. Mi smo napravili analizu, ona je sve utakmice igrala nogomet, istražila je i na kraju to njihov izbornik od njih insistira. Ok, i jednom trenutku njihov kapetan rekao izborniku, pa ne igramo protiv Hrvatske, ne protiv neke ekipe, daj da izađemo van. Baš je to bila reakcija njegova, ali nama je dobro došlo i išao naš prilog. Super. Dok je trajala ta drama, ali idemo još samo prokomentirati utakmicu protiv Rusije. Sve na hrvatskoj strani, pritisak. Jeste li bili iznenađeni? Jesu li Rusi imali nešto s čim su nas mogli ugroziti ili je sve bilo toliko dobro pripremljeno da se samo čekao taj pogodak? Pa u mom stožaru su ljudi koji su bili u Rusiji. Pletikosa, Čorluka i Olić. Oni znaju Rusiju gotovo kao i Hrvatsku. I igrače, i pojedince, i taktiku, i trenera. I mi smo bili na sve spremni. Ali iskreno malo nas je znali njegov sastav. Nismo očekivali će oni biti u špici, da će imati Jonova, koji u Ruskoj ligi je dosta agresivan. U biti, po onom sastavu kako su oni stavili, oni su htjeli pravi visoki pressing. Da nas gore visoko nam padnu, da pokušaju nas gore zaustaviti, da nam ne daju da igramo i to je po njihovom ekipi bio njihova ideja. Ali Hrvatska kakva je bila tu utakmicu, da je ne znam ko bio, ne bi nam se mogao suprotstaviti. Toliko energije, toliko volje, toliko želje je bilo kod nas da smo mi sav njihov plan bacili u vodu, prisilili ih na odbranu, imali posjed lopte, tu su Luka i Brozović bili dva igrača koja su imala kontrolu, koja su držala sve u svojim rukama. Preko bokova smo radili puno tih situacija, ali falila je završnica. Falio je taj gol, falila je ta nekakva zadnja lopta i cijelu se u tim su mi mučili. Međutim, stanje na terenu je davalo nadu da će biti dobro, jer zaista nismo posustali i mi zađemo na probleme vani, voda. Lopta staje, znači to je samo bilo kontra nas, jer mi apsolutno napadamo, mi hoćemo i mi ne možemo stvoriti pas igru što smo igrali. A s druge strane je nam bilo dobro jer ne mogu napraviti kontru. Jer lopta će stati u vodi, znači imamo i tu prednost, ali nama treba gol. Međutim, toliko smo mi bili uporni da nas je na kraju nagradio taj autogol. I koliko god su Rusi imali sreće protiv Slovačke i Slovenije, ovaj put je moralo stati negdje, a nas nagraditi. I okrenut se. Nećemo dopustiti Igoru da nam zaspe. Igore, paralelno s nastupima A reprezentacije igrala je U21 selekcija. 6 nastupa, 6 pobjeda. Azerbejdžan doma i vani, Finska, Norveška, Estonija i Austrija. Finci i Austrijanci u gostima. Zabili smo 17, primili smo 4 gola. U 3 utakmice nismo primili pogodak. To imaju samo Hrvatska i Belgija. Jesmo li imali lake protivnike ili smo na pragu nečeg velikog? Pa dobro, protivnici su različitih kvaliteta bili. Moramo odvojiti Norvešku i Austriju, pa rekao bi i Finsku, koji su ipak vrlo ozbiljni ili skroz ozbiljni protivnici. Azerbejdžan i Estonija su se do sad pokazali kao nedovoljno kvalitetni da bi nas mogli ozbiljno ugroziti. Tako da, ajmo reći da bilo je i slabih, bilo je i kvalitetnih protivnika, ali ove brojke nisu za podcijeniti, nisu slučajne. Dečki su bili jako ozbiljni, dečki su bili jako motivirani od prvog okupljanja i na kraju, eto, došli su do ove statistike koja dosta govori, ali na kraju još je rano,
donositi nekakve završne zaključke jer nismo se ni kvalificirali. Tako da čekamo, imamo još 4 utakmice koje će biti svakako zahtjevne, ali vjerujemo, optimistični smo jer prema svemu onom što smo do sada vidjeli ne možemo ništa drugo ni biti osim toga. Zlatko, jeste ih stigli pratiti i gledati? Pa Igor, ja smo u stalnom kontaktu, znamo što se dešava, koliko možemo pratimo, vidimo i zaista navijamo i baš smo mi s te strane velika podrška jer znamo da su to igrači koji nama trebaju i koji će skoro biti u ovoj reprezentaciji. Ta naša i komunikacija i podrška i suradnja zaista sjajna i uvijek se nadopunjujemo i mene veseli ova činjenica da su oni napravili tako dobar rezultat. To znači da će ova reprezentacija biti dobra. Biti dobra. Koristili ste, Zlatko, 33 igrača i na prvi puta ste rekli i naglasili da je sada ovo vaša reprezentacija. Je li 33 bilo previše, puno ili malo ili optimalno i zašto je ovo sada vaša reprezentacija? Pa 2017. godine kad sam ja postao izbornik, ja sam naslijedio reprezentaciju koju su stvarali izbornici prije mene. Gospodin Čačić, gospodin Kovač, gospodin Štimac, gospodin Bilić. I to je ta reprezentacija koja je 10 godina igrala skupa zajedno i gradila taj rezultat. I to se sve skupa otvorilo, nagradilo u Rusiji. I dakle, to je ono što sam ja naslijedio, što nisam ja stvarao, što nisam ja gradio. A mislim da je ovo sad jedan put gdje je moj stožer, ja biramo igrače, uvodimo nove igrače i da zbog toga možemo reći da to je naša reprezentacija. Naravno, to je hrvatska reprezentacija, ali govorimo o izboru koji je. I mislim da s te strane moramo biti sretni, ponosni da se toliko igrača pojavilo da oni konkuriraju. 33 igrača je možda puno, ali bilo je puno ozljeda, puno izostanaka, puno stvari koje su utjecale na to da to radimo. Onda smo tražili što je najbolje i mislim da smo sada na dobrom putu, da imamo taj uzak izbor igrača, da je ipak se to nekako isprofiliralo, da smo dobili na svakoj poziciji po 2 igrača i da u mladoj reprezentaciji imamo one koji mogu to nadopuniti kad nam bude falilo. I s te strane smo na zaista dobrom putu i mene veseli da Hrvatska ima perspektivu idućih 10 godina po kvaliteti, po izboru tih mladih igrača. Ali opet ću istaknuti da ne mogu ti mladi igrači bez ovih starih da stasaju i da je za njih sjajno da imaju tako igrače starije u sebe uz koje mogu puno, puno naučiti. Pored Luke, pored Brozovića, pored Perišća, Lovrena Vide i to je sigurno za njih sjajan put. Spomenuo, nisam planirao ići i dirati imena, ali spomenuli ste neke imena koje se sada nekako dojam je, ajde reći ću, Vidu i Lovrena, kao da se nekako želi maknuti na stranu. Evo imamo Joška Gvardiola, imamo Duju, Čaletu Cara. Možda bi ovi trebali otići, ali ne bi trebali otići. I itekako ima mjesta za njih. Ne, oni neće otići. Oni su sad možda još spremniji da se bore za svoju poziciju u reprezentaciji. Oni su sad sigurno motivirani. Dobili su iza leđa igrače koji im pušu za vrat. Imamo Gvardiola, imamo Čaletu, imamo Pongračića, imamo te mlade igrače koji dolaze. Mi smo stalno govorili da Hrvatska ima najbolji vezni red, ali sad se pojavila jedna defanzivna linija koja je zaista sjajna, koja je u svakom trenutku spremna odneti veliki teret, jer su ti igrači pojavili koji su u Dortmundu, koji su u Marseju, koji su u Leipzigu i sigurno će biti Vidi i Lovrenu teško da oni sačuvaju svoje mjesto, ali ja vjerujem u njih da su oni motivirani, igraće najbolje, a njih dvojica su spremni se boriti. Igore, u selekciji do 21. godine nastupilo je u kvalifikacijama 29 igrača u ovom ciklusu, ali ono što mislim da je najveća vrijednost te mlade reprezentacije je činjenica da je raspon od 2000. do 2003. godišta. Među igračima s najviše nastupa su Kačavenda, Bijuk, Šimić, Ljubičić, to su mladići od 18 i 19 godina, Sučić također, a on je i u A selekciju povučen. Zanima me prvo, Uvijek je jedan veliki korak preći zapravo iz tog juniorskog staža u seniorski. Tvoja procjena njihove kvalitete, njihovih mogućnosti i nakon toga njihove budućnosti. Ako govorimo samo o ovima koje ste spomenuli, znači ovim mlađima ili općenito o svima, da se osvrnem na ove koje ste spomenuli, znači oni su dovoljno mladi da imaju pravo igrati još i onaj idući ciklus, što samo po sebi govori da su iznimno talentirani, da imaju ogroman potencijal i sigurno će neki od njih u skorijem ili malo dužem vremenu završiti u A selekciji. Na kraju krajeva Luka je već dobio priliku da osjeti šta je to.
I od ovih starih koji su izlazno godište, sasvim sigurno će biti igrača za selekciju. Uvijek mi je malo nezgodno govoriti o imenima jer bi se moglo krivo protumačiti i ako kažeš neke ćeš zaboraviti pa onda ne ispadne zgodno. Ali zna se koji su nosioci igre, zna se koji su igrači iznijeli najveći teret do sadašnjeg dijela kvalifikacija i nadamo se ono što će slijediti u buduće i prirodan nekakav slijed događaja je takav kakav i uvijek i je da kao što je bio u ciklusu prije, da oni najbolji idu gore. Idu gore. Okrećemo se onome što dolazi. Već u četvrtak doznaćemo protivnike u Ligi nacija. Mogući suparnici, recimo skupina, može biti Belgija, Nizozemska, Češka. Kako to zvuči? Pa, Liga nacija do sad nama činila malo i problema, jer su uvijek kod nas očekivanja velika, a mi u biti nemamo toliki roster kao velike reprezentacije. Pošto smo mi u tom prvom potu, pošto smo mi u elitnoj skupini, naši su protivnici bili Francuska, Engleska, Španjolska, Portugal. Dakle, teške utakmice bile su iza nas u toj Ligi nacija, ali mi nju moramo iskoristiti da još neke igrače profiliramo, vidimo i da im damo šansu. Na primjer, Liga nacija počinje u lipnju gdje ćemo igrati u 10 dana 4 utakmice. Na kraju prvenstva gdje su igrači iscijeđeni, umorni i to će morati zaista dobro napraviti, dobro isplanirati jer nećemo moći mi to tako odigrati, da tretimo toliko igrača. Ima tu, recimo, Liga nacija je jedno natjecanje, Zlatko, gdje se pojavila jedna priča da ste vi u jednom trenutku rekli da to za Hrvatsku nije važno. Liga nacija, naravno, porazi, ruše koeficijent. Ovo što će sigurno biti problem je činjenica. Liga nacija počinje u lipnju, prvenstvo će završiti u svibnju, a novo prvenstvo počinje u prvom vikendu srpnja. Znači, igrači su već sada izraubani, momčadi su izraubane, to se vidi i u Hrvatskoj ligi. Kako riješiti taj problem? Koji je plan? Hoće li neko od Igorovih dobiti priliku? Hoće li Liga nacija, ovaj novi ciklus sa 4 utakmice u lipnju biti na neki način i opet mogućnost da se neko od mladih nametne? Pa točno, ja nikad nisam rekao da nije važna Liga nacija. Svaka utakmica za hrvatsku reprezentaciju važna i bitna i Liga nacija je nama činila te probleme zbog čega mi smo spali ovako na FIFA ljestvici. Imamo te teške utakmice i ta Liga nacija je dovela da imamo samo te jake utakmice. Ja sam stalno govorio da hoću jake protivnike, da hoću da Hrvatska igra protiv svjetskih europskih prvaka i to je bila i činjenica istina, ali smo mi većinu tih utakmica izgubili. Bilo je to sad tjesno, bilo je knap, ali jednostavno nismo mogli to mi parirati. I onda su slijedili neke statistike da imam ja najviše poraza, ali ja nisam gubio, igrao male utakmice, samo velike utakmice. Kad ja pogledam neku svoju izborničku karijeru, moj krimen, moj poraz su Mađarska, Slovenija i Španjolska 6-0. To sam izgubio. A u drugo, sve smo izgubili od svjetskih europskih prvaka. Sve te utakmice. Liga nacija zaista kvalitetno takmičenje. Ona će biti nama sjajna priprema za svjetsko prvenstvo. Imaćemo 4 u lipnju, 2 u rujnu utakmice. Ali ćemo morati zaista vidjeti što, kako s tim igračima. Ja se nadam će Igor u ožujku riješiti svoje pitanje kvalifikacija, pa ćemo da moći s tim igračima i nešto igrati i u Ligi nacija. Ali zaista želim shvatiti jako ozbiljno to takmičenje i biti konkurentni. Ligore, naravno, obojica ste bili nogometaši. Ovo postaje vrlo, vrlo zabrinjavajuće, postaje iscrpljujuće, raste broj ozljeda. Igrači su u ogromnim problemima. Neki su praktično već drugu godinu u punom pogonu. Reprezentativci koji dolaze iz najjačih hrvatskih klubova i naravno iz najjačih svjetskih klubova praktično već 2 godine nisu imali predah, a u ovoj osjetljivoj dobi 18-19 godina bit će im još teže. Ma svakako da. Mislim da su jednostavno nogomet je postao preveliki biznis i zahtjevi konzumenata su takvi da žele gledati utakmice što je češće moguće. S obzirom na ovu pandemiju koja je poremetila rasporede svih natjecanja, to se sve skupa još više zgusnulo i stvarno jako teško nekako optimalno odrediti opterećenja i izvagati koje su to utakmice manje bitne, posebno za prezentaciju. Sve je bitne kako sve u svrhu čuvanja zdravlja igrača i na neki način ako ih izgubiš u lipnju neće ih imati u rujnu, a pitanje je šta će biti s njima i za ono što slijedi, što je najvažnije, govorimo za velika natjecanja. Tako da, tako je kako je. Ima li neki način? Može li se, jesu li to ti veliki rosteri
širi krug igrača, iako Hrvatska je sa tim kvalitetnim igračima ipak ograničena. I postoji li neki način da se ipak izvuče najbolje iz najboljih? Pa u reprezentaciji je teže. U klubovima sigurno da oni mogu onda na neki način malo manipulirati sa rasporedom utakmica, gledajući par utakmica unaprijed i odvažujući koja je od tih natjecanja bitna. U nekim natjecanjima imaš pravo i popravka, u reprezentaciji je malo teže. Svaka utakmica je jako bitna i za atmosferu i za koeficijent, tako da nije jednostavno. Spomenuo je Zlatko, tebi su ostale 4 utakmice. Austrija i Finska doma, Norveška i Estonija u gostima. Euro će se igrati 2023. u Rumunjskoj i Gruziji. Pravo nastupa imat će igrači rođeni 1. siječnja 2000. i kasnije. Dojam je ovako po ovim rezultatima. Prvo, može li se ostvariti puni uspjeh? Ovo su ipak možda teže utakmice su sada ostale ove koje se igraju doma. Nekakav je dojam da bi mogli u U21 imati strašnu selekciju. Pa dobro, kad se pogledaju ovih prvi 6 utakmica kvalifikacija, da, jednostavno je dečki su dominantni, dečki su stvarno nekako se čine kao prava ekipa, ali kažem, još se nismo ni kvalificirali. Trebamo... Jesu li prava ekipa? Postoji li u U21 onakav duh kakav postoji u A reprezentaciji? Mislim da da. Mislim da je već ova prijašnja generacija uspjela stvoriti tu vrstu atmosfere i povezanosti, da smo već i onda bili prava ekipa. Ovi su mlađi i vrlo brzo su uspostavili međusobne odnose i nekakav onako pravi mentalitet jedne ekipe koja zna se natjecati i voli se natjecati. Tako da ovi rezultati nisu došli slučajno. Ali kažem, treba biti oprezan. Čekaju nas, posebno sad već u ožujku, 2 jako bitne utakmice. I onda ćemo biti pametniji. Nadamo se, naravno, da ćemo doći na Euro. Tamo su ipak sve same vrhunske reprezentacije. Tako da ne volim gledati previše unaprijed. Ali treba odraditi prvo ovaj dio kvalifikacije, onda ćemo vidjeti kako je šta dalje. U FIFA-inom terminu, kada će Igor igrati svoje kvalifikacijske utakmice u ožujku, a reprezentacija bi trebala igrati barem 2 prijateljske utakmice, plan je otići na mjesto gdje će se igrati svjetsko prvenstvo? Pa to nam je u planu da se skupimo tih 7-8 dana u tom terminu. Hvala Bogu, izbjegli svoje dodatne kvalifikacije, što je nam sreća. Odigrat ćemo 2 prijateljske utakmice i sad na tome radimo. Da idemo na Bliski istok, Katar do Dubaji i da tamo polako se priviknemo na teren, da se priviknemo na uvjeta, da se priviknemo na atmosferu dole i na tome radimo. Uskoro ćemo znati pojedinost oko toga. Obojica ste zapravo zakopali duboko u HT prvu ligu. Livaković, Kalinić, Ivušić, Melnjak, Škorić, Ivanušec, Slivaja, Petković, Oršić, Lovrić u A. Kod mladih još jače. Šutalo, Čolina, Soldo, Krizmanić, Kačavenda, Pršir, Marin, Biuk, Ljubičić, Fruks, Molčić, Franjić. Ono što je, čini mi se, strahovito bitno, svi ti igrači igraju, imaju veliku minutažu i glavni su ljudi u praktično svojim momčadima. Čak i mladi reprezentativci, primjerice Kačavenda u Lokomotivi. Koliko, zašto smo skloni podcjenjivanju Hrvatske nogometne lige i koliko vam znači činjenica da dečki igraju, da su dečki u dobroj formi i da to na kraju mogu prenijeti u reprezentaciju? Pa, na primjer, kad smo bili na svjetskom prvenstvu u Rusiji, bila su 2 igrača iz Hrvatske lige. Bio je Livaković kao treći vratar i bio je Bradalić, kapetan Rijeke. A ostalo su bili svi igrači koji su igrali u inozemstvu. Sada je to situacija drugačija. U A reprezentaciji je 5-6 uvijek igrača iz Hrvatske nogometne lige, što pokazuje o kvaliteti Hrvatske nogometne lige, da je ona sve bolja i bolja, da se igraju dobre utakmice, da igrači imaju i minutažu i dobro igraju i na taj način zavrijede poziv u reprezentaciju. To me veseli, ta činjenica, da konačno prestanemo govoriti o Hrvatskoj ligi koja nije kvalitetna, koja nije dobra. Poboljšali se uvjeti, poboljšali se infrastruktura, tereni i ovo prvenstvo je pokazalo tome koliko je neizvjesno, koliko je dobro, koliko je kvalitetno i mislim da će biti sve više i više dobrih igrača u Hrvatskoj ligi. Na kraju krajeva to je naš spas, jer svi ti igrači koji su, na primjer, bili u Rusiji kasnije, svi su oni ponikli uglavnom u Hrvatskoj ligi. Neko je te igrače tu selekcionirao, neko ih je radio, neko je s njima trenirao, neko ih je napravio. Tako da ti igrači su sigurno velika stvar za hrvatsku reprezentaciju i mislim da na ovaj način i Hrvatska nogometna liga dobija na snazi.
Igore, često se priča se je li Liga razvojna, nije razvojna, doći ćemo i do stranaca u Hrvatskoj ligi. Međutim, ima jedna činjenica. Ovi dečki koje sam nabrojao igraju. Znači, to su dečki od 18, 19, 20 godina. Igraju važne uloge, imaju veliku minutažu. To je bogatstvo. Ma svakako, sigurno da je. Za sad to izgleda jako dobro i čim imamo toliki broj igrača u selekciji, znači koji su inače sačinjavali najbolji od najboljih i dolazili iz najvećih evropskih i svjetskih klubova, to znači da ipak ta Hrvatska liga nešto vrijedi. Posebno naravno U21, tu su praktički svi nosioci i 80% ekipe, 90% ekipe iz HNL-a. Svi ti dečki su morali zaslužiti svoje mjesto u svojim momčadima, što znači da imaju i kvalitetu, ali i karakter da bi danas sutra mogli igrati na ozbiljnom nivou. Ono što je jedan stari trener uvijek rekao, pustiti priču o strancima, onaj koji valja, taj će uvijek isplivati. To je izgleda činjenica. Pa točno je to, upravo tako. On će doći do svoga i dobit će situaciju ako je služi. Prvenstvo nam je stvarno super zanimljivo, ali i emotivno usijano. Gleda se svaki pokret, mjeri se svaka riječ. Reprezentativci su pod posebnim povećalom. Je li vas strah da se emocije i klubski animoziteti negdje preliju u reprezentaciju ili taj problem ne postoji? Pa mislim da taj problem ne postoji. Mi u reprezentaciji znamo što nam je cilj, što nam je plan i samo ako smo svi zajedno, ako smo kao jedna velika familija i obitelj, možemo praviti rezultat. I ja to ne vidim da će biti u reprezentaciji problem. Ovo su klubske čari, zaista prvenstvo je postalo toliko konkurentno da je to puno emocija, puno strasti, puno tih svih stvari. Trebamo spustiti loptu na zemlju, trebamo igrati nogomet, baviti se nogometom i mislim da je to najvažnija stvar. I svaki igrač hrvatske reprezentacije mora biti primjer u ponašanju, u igri, u javnim istupima, u svemu tome i sigurno da je to ono što treba biti tako. I s te strane, neće biti reprezentacije problema, ali evo, liga je takva kakva je, borba je velika, neka se tako to dešavi, takve stvari, emocije, ali na kraju će biti to sve dobro. Na kraju svih tih utakmica mi vidimo ipak zagrljaje. Takva je situacija i u U21? Ma da, ma mislim, to su sve mladi dečki, nema u njima ni malo bilo čega lošeg. Mi stari iskusni koji smo ipak prošli neke stvari, moramo utjecati na njih i na cjelokupnu situaciju da se više fokusiramo na teren, na igru, a manje na sve ove druge sporedne stvari. Zlatko, mijenja se sustav natjecanja. Profesionalna prva liga sa 10 klubova ostaje. Druga bi također trebala biti zapravo profesionalna s 12. Treća je jedinstvena sa 16 klubova. Je li ovo dobar model? Ide li hrvatski nogomet? O tome se raspravljalo u Savezu. Vjerujem da ste i vi o tome raspravljali. Je li to dobar model? Pitam iz jednog vrlo jednostavnog razloga. Imamo dva kluba u ovom trenutku u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi sa velikim financijskim problemima. Imamo u drugoj ligi probleme, a pitanje je hoćemo li složiti ligu treću sa 16 klubova koja bi mogla funkcionirati. Vaša razmišljanja? Pa evo, sad smo govorili o tome da je puno igrača već u A reprezentaciji iz Hrvatske lige. Znači, liga je kvalitetna, liga je konkurentna, igraju se dobre utakmice, ali taj problem nas prati već duže vrijeme te financije i ta stabilnost klubova. I to je jedan veliki problem. Infrastruktura i ta financijska stabilnost, i na tu se nešto mora poraditi da se lakše dođe do sponzora, da se financira taj sport. Jer ovo je zaista sve počiva na talentu, na radu i na nekom entuzijazmu, rekao bih. Tako da puno klubova ovisi o par ljudi, puno klubova ne može izvući kraj s krajem. A toliko od toga je taj nogomet hrvatski sport dao dobroga hrvatskoj državi, hrvatskom narodu, da se mora sigurno pokloniti puno, puno više pažnje i terenima, i infrastrukturi, i financiranju. Jer zar nije žalosno da mi igramo u Splitu, da po ljudi pokisne, da u Osijeku svi pokisnu i opet dođu, opet navijaju, da mi ne možemo imati uvjete, da možemo imati pravu utakmicu, da ne možemo složiti Maksimir, da ne možemo složiti to što nam treba, da Slovenija ima 4-5 vrhunskih stadiona, Mađari, da ne govorimo koliko imaju tih arena. A gdje su oni, gdje smo mi? Pa mi smo drugi na svijetu, mi imamo sve uvjete i da mi ne možemo igrati utakmicu Hrvatske reprezentacije da ima uvjete kako treba, da je stadion neprokišnjava, da nije bura, da nije hladno. I to meni zaista, ja ne mogu, ja sam to bio govorio, se borio s tim, ali sam prestao jer vidim da nema svrhe o to govoriti.
Sport se mora nekako drugačije. Vama su vrata otvorena, vas slušaju, klimaju glavama i od svega nema ništa. Pa nakon svjetskog prvenstva smo imali gotovo 6 stadiona. Evo, sutra ide, na kraju ništa toga nije bilo. I onda čemu sad trošite energiju na to? Ali evo zadnji primjer Splita. 30.000 ljudi kiša pada, čekaju po sat, treba da uđu na stadion, pokisnu, navijaju, nikom nije žao. Pa to mora biti neki znak ljudima da je hrvatska promocija preko sporta, da je to turizam, da je to šansa da se nešto napravi. I ne znam šta treba napraviti više. Igor, glavni grad, ti si zagrebački dečko, glavni grad Republike Hrvatske, nema nogometni stadion, pošteni. A mislim, toliko se već... Ne pričam ni o kakvom nacionalnom stadionu, ni bilo šta. Pričam o nogometnom stadionu koji je danas dio sportske, ne samo sportske infrastrukture. Na Wembleyu su kongresi, vjenčanja, restorani, bezbroj stvari se događa, sportski muzej. Zagreb... A mislim, teško je to objasniti. Stvarno teško to objasniti. Teško je to i prihvatiti. A mislim, šta se može tu napraviti? Ne znam šta... Već su sportski djelatnici i sportaši, i posebno nogometaši, svojim uspjesima milijun puta pokazali da se isplati ulagati u njih, da im se isplati pružiti prave uvjete, da su to višestruko znali vratiti nazad na razno razne načine. Mislim da je to prvenstveno bi bila poruka mladima koji su praktički najbitniji dio društva, da je sport nešto pozitivno, da ih čekaju lijepe stvari, da se isplati izaći i trenirati, a ne biti kući neaktivan, ali ne znam šta se još treba desiti da bi se po tom pitanju bilo šta promijenilo. O kampu više nema govora? Pa sad evo, govorimo o ovim zadnjim kvalifikacijama svjetsko prvenstvo. Mi nismo nijednu utakmicu igrali u Zagrebu. Bio to Split, Rijeka, Osijek. Jer nije bilo uvjeta zbog istočne tribine. A kad sjetim samo one moje prve domaće utakmice na Maksimiru protiv Grčke, 35.000 ljudi, sjajno. I to mi je žao. I sad kad to ne rješavamo, mi imamo kamp, dođemo u sred Zagreba, u centar, u hotel, idemo na Maksimir trenirati, to je kamp. I onda se desi ta Euro, na primjer, imamo u Rovinju pripreme, sjajno, teren, hotel, sve skupa, ali mi ne možemo zatvoriti svoj trening. Mi trenamo s ulicama, svi gledaju naslovnice u novinama, sastav Hrvatske protiv Engleza, evo iznenađenje, pa stavio sastav 2 dana prije na naslovnicu. Znači, ne možemo napraviti svoj kamp, ne možemo napraviti svoj trening, ne možemo napraviti svoj mir. Hodamo po gradu grada, tako i mlada, tako i ja reprezentacija i nemamo svoje kuće. To je svjetske do prvake jako čudno. Za vrijeme Vlatka Markovića i bivših izbornika išlo se u Sloveniju. Brežice su bile kamp. Mislim, okay. Ne zazivam takvo riješenje. Ja neću ići dok sam ja izbornik nigdje, osim Hrvatska. Stručni stožeri. Zlatko, uključili ste Vedrana Čorluku, sada Marija Mandžukića. Apsolutno legende, bez trenerskih iskustava, bez licenciji. Koja je njihova uloga? Što oni trebaju donijeti reprezentaciji? Što trebaju dati reprezentaciji? Ja osobno mislim i ljudi u savezu da u hrvatskoj reprezentaciji, u svim selekcijama, moraju biti igrači koji su bili reprezentativci, koji su prošli to sve skupa i koji imaju, naravno, ambiciju baviti se s tim poslom. I ja osobno zaista imam samo riječi hvale za moj stožer i oni su meni jako, jako puno pomogli. Na moju žalost, ja nisam igrao za hrvatsku reprezentaciju nikad i nisam imao taj osjećaj, taj dojam što znači hrvatska reprezentacija kao igraču, kao sudioniku, nego sam to, evo, tek sad doživljavam kao izbornik, kao trener. I s te strane mislim da ti ljudi mogu puno donijeti. Jako puno, jer oni igrači koji dolaze mlađi su vide svoje legende, svoje uzore kao njihove trenere i da oni mogu puno, puno vidjeti od Olića, od Mandžukića, od Ladića, od Čorluke. Tako da s te strane je to zaista prava stvar. I onda kad ti, ja osobno kao izbornik, iza sebe imam ljude kao što su Mandžukić, kao što je Olić, kao što je Čorluka, kao što je Ladić, Mrmić, legend reprezentacije, to je za mene snaga. To mi jako puno znači. I mislim da je to pravi podak i da mora se na tome još više raditi i da to vode ljudi koji su bili
izborni igrači. Znam da to se neće puno ljudi složiti s tim da oni gledaju drugačije, međutim ja tako to mislim da je to dobra stvar i jednog dana uskoro čekam i Luku i Rakitića i Subašića i sve te vatre da se vrate u administraciju na takav način koji se misle baviti trenerskim poslom. Jedno ime nije spomenuto ovdje, ali ja ga moram spomenuti jer ste ga vi zapravo na neki način apostrofirali. To je Milan Badelj, dečko koji je dao puno reprezentacije, onda ste mu se javno ispričali jer mu zapravo on je vjerojatno ispao iz kruga reprezentacije u ovom ciklusu, ali je bio dečko koji je puno, puno značio. Nisam ga sad spomenuo, znam da je upisao trenersku školu i njega čeka, ako Bog da, mjesto u reprezentaciji. Još jedan put, te ovim putem, moja javna isprika Milanu Badelju. To je igrač kojeg samo čovjek trener može poželjeti. Gospodin u Kopačkama koji je meni puno pomogao i meni je bilo teško gledati njega da on dolazi u reprezentaciju i stavio na klupi. Nije bio više u ritmu, došao je na njegovu poziciju Brozović i on je bio na klupi i nije igrao. I nikad ništa nije prigovorio, nikad nije pokazao svoje nezadovoljstvo, samo je bio podrška reprezentaciji i moja odluka je bila nakon Eura da to na toj poziciji tražimo mlađe igrače koji će biti hrvatska perspektiva kao što je Jakić, kao što je Moro, kao što je Bašić i zato je Milan izgubio svoje mjesto. I žao mi je, nisam se čuo s njim nakon toga, to mi je žao, to ću učiniti. I još jedan put moja javna isprika za jednog zaista gospodina u Kopačkama koji je napravio puno, puno stvari za hrvatsku reprezentaciju, meni osobno. I mislim da je on čovjek kojega bi svaki izbornik ili trener poželio svoje ekipe. Igor, je tvoj stožer definiran? Hoće li tu biti pojačanja? Slijediš li ovu misao da možda nekog iz tvoje generacije se još priključi? Pa ne, mi smo se kompletirali već i u klubskom nogometu, ali u potpunosti se slažem sa Zlatkom kada je govorio o bivšim igračima i ljudima koji imaju iskustva igranja na najvišem nivou. Mislim da će se njima puno lakše biti prilagoditi u ulozi trenera sa tim referencima nego bez njih. Tako da trebamo poticati, trebamo pomagati svima njima jer nije isto kad netko ko je sve to prošao osobno dijelite to iskustvo sa mladima nego nažalost netko ko to nije prošao, što je čista logika. Spominjali smo strance i rekli da najbolji mladi hrvatski igrači prolaze. Međutim, treneri u Hrvatskoj, njihov status. U ovom trenutku od 10 klubova prve Hrvatske nogometne lige, tri kluba imaju strane trenere i recimo jedna generacija od koje smo nekako puno očekivali, Prelec, Krznar, Mario Cvitanović, pa Stipić, je praktično sada bez posla i sa vrlo ograničenim mogućnostima da dobiju negdje priliku. Samir Toplak u punoj snazi nikada nije dobio priliku u klubu koji bi imao neku natjecateljsku ambiciju, samo je radio sa utopljenicima. Pa ja nisam protivnik stranih trenera, stranih igrača, jer na kraju kraja bio sam ja stranac u dvije lige vani. Međutim, mislim da smo mi sami sebi najveći protivnici. Da mi zaista ne podržavamo naše trenere, ne štitimo ih, nego su uvijek oni ti krivci za bilo kakav rezultat, a u nekim situacijama su oni najmanje krivi. Zbog cjelokupne situacije, neimaštine, odlazaka igrača, 2-3 poraza i već sam jedan trener. I tako da oni nemaju tu zaštu, ali mislim da su hrvatski treneri sjajni treneri. I to pokažu gdje god odu vani. I nažalost, mi se teško probijamo u velike lige. Lige Pece, to teško dobijamo šansu. Sad je Niko Kovač u Francuskoj. I mislim da bi Tudor u Italiji, Jurić, sjajno rade. I mislim da je tu naš problem što ne propagiramo, što ne guramo naše trenere. I ja sam puno puta rekao da hrvatski trener uzme Barcelonu i Reala, u nakoj snazi bio bi prvak. Zašto ne bio prvak? Bio bi prvak s tom ekipom. Nas dopadaju tako nekakve teške stvari, kad niko neće onda dobije Hrvat posao. I ja kad sam radio vani, sam uvijek nastao dovesti što više Hrvata, omogućiti, dati šansu da oni rade. I mislim da ono što je problem da podcjenjujemo svoje trenere. I da su u medijama uvijek treneri krivi. I da njih puno ide. Puno tih mladih koji ste vi sad nabrojili trebaju dobiti svoju šansu, ali svoj mir. Jer ne možemo nakon 3-4 ocijeniti njegov rad i reći nije to. Sigurno je to, samo treba vremena, mira. Neko od nas dobije to, neko ne, nažalost, to je tako.
Igore, sigurno ih ima još puno i u tvojoj generaciji. Ja sam nabrojao ovako iz glave. Je, da. A mislim, surova je konkurencija i sudbina ovog trenera. Može li ova promjena sustava, recimo ova druga liga, i može li to donijeti možda više prilika dečkima da rade nešto što bi imalo nekakvog, recimo, smisla? Naravno, ne mislim da danas rad trenerski u drugoj ligi nema smisla, ali da to bude malo više vrednovano. Teško je procijeniti šta će to donijeti. Najbitniji su vlasnici klubova ili oni koji odlučuju. Mislim da oni bi trebali biti faktor stabilnosti u nekakvoj strategiji svakog kluba i onda treneri bi imali puno lakšu situaciju, mogli bi mirnije raditi i onda bi sasvim sigurno mogli lakše pokazati sve ono što znaju. Ti si imao takav primjer u Damiru Miškoviću? Pa ja sam imao takav primjer gdje god sam bio. Ok, Slovenija je bila specifična, ali mislim nije jednostavno. Treba se ponekad znati i prilagoditi. I to sve spada u nekakav opis posla, ali jednostavno to je posao takav nezahvalan i sudbina svakog trenera je neizvjesna. Tako da, ali ide dosta naših mladih trenera. Mislim da ćemo ne tako brzo, jer to nije jednostavno doći u situaciju kad, ajmo reći, ispratiti ovo što imamo kad su u pitanju igrači koji igraju u vrhunskim klubovima. Mislim da će kroz neko vrijeme i naši treneri se više i više dobiva šansu. Mislim da od kad trenerska akademija je zaživjela, da to dignuto je na ozbiljni nivo i da će vrijeme pokazati da ćemo mi imati trenere na najvišem nivou. Spominjao sam bazen Hrvatski Telekom prve lige, ali obojica ste jako zakopali u novu generaciju mladih hrvatskih igrača rođenih u inozemstvu. Jedno vrijeme smo imali, recimo, jednu rupu. Tko je zaslužan za to hrvatsko haranje po Njemačkoj? Sučić, Stanišić, Gabriel Vidović, Marko Pašalić, Noah Peš, Jakov Šuver. Ko ih je našao? Imamo li mi te skaute? Otkud smo ih privukli? Ili je najviše zaslužna ta ljubav prema hrvatskom adresu, pa su se onda i oni i roditelji odlučili da je ipak Hrvatska prvi odabir? Mislim da se po tom pitanju puno napravilo. Da smo mi sad dobili i Sučića i Stanišića u A reprezentaciju, da su oni sigurni kao budućnost, jer to je bilo na vagi njih nekolicina, neki za Njemačku, za Austriju, u mladim reprezentacijama, ali bitna je reprezentacija. I to se puno radi i ja znam da je Stipe Pletikosa kao djet otišao u Salzburg, otišao je u Minhen, otišao je u Dortmund, razgovarao s tim dečkima, objasnio situaciju, Igor zove kod sebe, ja pokušavam napraviti kod nas što je moguće više toga, jer to je naša budućnost. I oni sigurno, kad im se kaže Njemačka ili Hrvatska, oni imaju neka, nešto ih uče za u Njemačkoj su pa tamo. Ali na kraju svi se opravljaju za Hrvatsku zbog i domoljublja, zbog našeg naroda, zbog onoga što oni vole svi skupa. I evo, zaista smo napravili jako lijepu stvar sa tih nekoliko igrača i mislim da je za njih ovo velika, velika perspektiva, a i nama dobro da smo dobili takve igrače i mislim da su oni pravilno odlučili, ali da mi kao reprezentacija, kao savez moramo još više na tome raditi, skautirati, prepoznati ih i odmah obaviti razgovore. Koliko znam da i direktor tima i selekcija Petar Krpan odlazi, s njima razgovara, čim se netko pojavi, tako da s te strane mislim da savez jako, jako dobro radi. Igore, i kod tebe dosta mladih dečki koji dolaze zapravo iz inozemstva. Kako se oni uklapaju u hrvatsku reprezentaciju? Ma to je vrlo jednostavno, vrlo lagano. To su sve dečki koji dijele iste vrijednosti, ljubav prema grbu kao i naši dečki. Mislim, treba, ako mogu pohvaliti savez koji je stvarno ima dobru mrežu ljudi koji mi javljaju gdje god se pojavi neki naš na nekakvom vrlo dobro. Imamo mi neke skaute ili je to... Postoje ljudi našeg porijekla koji javljaju što je moguće prije. Čovjek koji je meni bio u dolasku u savez, taj koji mi je dao do znanja i informirao me o tim igračima, moj tajnik Josip Tomaško, sad dolaskom Stipe, to se diglo na još jedan viši nivo i mislim da smo sad posebno za, vam reći, Austriju i Njemačku jako dobro pokriveni, a tu je i najveći broj tih dečki. Tako da, mislim, kogu god smo mi talentirani i imamo dobru bazu ili iz male baze izvlačimo maksimum ovdje kod nas, treba voditi računa da nam nijedno naše dečko, naš igrač ne promakne negdje drugdje, jer
će igrati za nekog drugog, pa bi bila šteta da ne igra za nas. Naravno, bojim se rezultata ovog popisa stanovništva, pokazat će se da je baza još manja. Zlatko, potpisali ste novi ugovor, planirate voditi reprezentaciju do Eura 20, odnosno na Euro 24. To je točno, naravno, sve je jasno. Pa rekao sam puno puta da nema ljepšega posla, nemam većeg časti i ponosa za mene nego voditi hrvatsku reprezentaciju. Uvijek je rezultat taj koji određuje smjernice i određuje ono što treba napraviti. Mi smo sve ciljeve reprezentacije koje sam ja dobio ispunili zajedno sa mojim stožerom, sa igračima od prvoga dana. Nakon Katara imaju kvalifikaciju za Euro u Njemačkoj, a mi znamo da je u Njemačkoj biti kao da igramo doma koliko će biti naših navijača. U to vjerujem, u to zaista sam s tim sretan. Ali evo, vidjet ćemo što će nositi vrijeme. Kažem, sretan sam, ponosan i hvala Savezu na podršci, na povjerenje koje su mu ukazali. Mislim da hrvatska reprezentacija ima sjajnu budućnost, sjajne igrače i da ćemo idućih godina opet biti ti koji ćemo veseliti hrvatski narod i igrati sa ponosom za hrvatsku reprezentaciju. Igore, tvoj status? Pa moj status je jasan. Ugovor do kraja ovog kvalifikacijskog ciklusa i nadamo se da će to završiti sa Europskim prvenstvom 2023. A volio bi nastaviti. Jednu stvar moram pitati. Stariji prijatelji nogometa često se sjete onog njemačkog modela. Sepp Herberger, Helmut Schön bio je izbornik, bio je pomoćnik, pa je postao izbornik i oni su imali taj model. Mislim da ova suradnja koja se sada iskristalizirala djeluje stvarno jako dobro. Bili mi mogli primijeniti jedan takav model koji bi na neki način zapravo jamčio i kontinuitet i poznavanje onoga što dolazi iza A reprezentacije, tu je i Joe koji je sa U19 reprezentacije. Jedno malo pitanje, U19 reprezentacija praktično zbog COVID-a 2 godine nije imala službeno natjecanje, ako se ne varam. Oni su imali kvalifikacije. Imali su samo kvalifikacije. Hoće li to biti možda nekakav problem? Pa neće, ili su već najbolji iz te generacije uključeni u ovo? Pa već kod mene su svi ovi 2/3 imaju pravo igrati za U19. Ovaj model, Zlatko, bilo zapravo nešto što bi pokazalo jednu drugu razinu i razmišljanja i promišljanja hrvatskog nogometa? Pa ja mislim da je to jedni pravi način, pravi slijed i pravi put. To sam neki dan izjavio za jedan novine, da po meni logičan naslednik mene je Igor Bišćan, jer on radi sa novom reprezentacijom. Puno tih igrača će doći u A reprezentaciju. To je bio slučaj sa Slavenom Bilićem, kad je došao u A reprezentaciju sa mladim igračima, pa Niko Kovač. Dakle, po meni to je slijed koji treba biti i to je ono što bi trebalo se napraviti. Naravno da je to ono što ja govorim, ali će Savez izvršno odlučiti tome što i kako dalje, kada to dođe vrijeme, ali mislim da je to sigurno pravi put i pokazuje da onda Savez razmišlja o budućnosti i na pravi način. Da se to planira i da je to ono što je neki slijed. Još se jedan detalj dogodio koji možda nije medijski bio tako eksponiran na ovom kampu u Medulinu. Petar Krpan, Marijan Kustić, Dalić, Bišćan, Gračan, Mavrović, Šimunić, Rukavina, Milivojević, Marit Miletić, Stela Gotala, Luka Marinović, Stipe Pletikosa. Okupljanje svih izbornika, o čemu ste pričali? Pa, bili su to i izbornici ženske reprezentacije i futsala. O čemu ste pričali? Koje su bile teme? Prvo pohvali tu akciju i tu ideju koju je sproveo Savez, instruktori i direktori, i da se okupimo zajedno, da damo jednim drugima podršku, da damo jednim drugima neke smjernice i da se malo više upoznamo u svemu tome. Moja neka suradnja kao izbornika uglavnom bila sa Igorom, pošto smo mi tu blize, ali druge gotovo i ne vidimo se. Znači, treba podršku jednim drugima i da nek se napravi plan i program Saveza kako dalje. Jer svi mi ovisimo jedno drugima. Ono što je jako tu možda malo bitno je da je cijeli fokus na reprezentaciji, cijeli fokus je na izborniku, cijeli fokus je na igračima, ali niko ne gleda ono što je ispod nas. A u biti to je baza. I svi ti igrači koji su u reprezentaciju prošli taj ciklus i prošli su te sve stvari. Onda je red da se i mi s tim upoznamo, vidimo što rade, kako rade i da neke stvari prokomentiramo. I predložili smo da to bude češće. Da se više surađuje, da ima bar 2-3 sastanka godišnje i da se upoznamo o cijelom planu i programu svih. Jer mi govorimo samo uglavnom o reprezentaciji, ali kad je nama tajnik iznio plan i program, koliko reprezentacija ima, koliko imaju obaveza, to je nešto što ja zaista nisam ni ja to shvaćao tako, da je to tako veliki pogon. Da, to je bilo nešto s čime sam se ja suočio u jednom trenutku.
Čovjek vidi vrh ledenog brijega, ispod toga je ogromna santa. Igore, je li tebi koristilo to druženje, onda opet bliži kontakti sa onima koji iz tog bazena dolaze, tvoji igrači koji sada su kod Joea, kod Rukavine? Kako ne? To je bilo zamišljeno kao nekakav radni sastanak ili plus rezime svega ono što se desilo u prethodnoj godini, koja je za Savez bila gotovo pa savršena, svi na jednom mjestu. Bilo je lijepo vidjeti, budući da je tamo u isto vrijeme održani i zimski kap HNS-a za mlađe uzraste u 17. u 15. Veliki broj te djece je bio tamo i kad Zlatko dođe i kad mi dođemo, sami usićenje na njihovim licima, njihovim pogledima daje dojam koliko je reprezentacija velika. Tako da takve stvari samo pospješuju naše međusobne odnose, a samim tim će, kad je suradnja dobra i rezultati će biti bolji. Tako da mislim da Savez jako dobro radi i vjerujemo da će to dati rezultate u budućnosti. Jedno pitanje, sad kad ste spomenuli, postoji li hrvatski nogometni model? Postoji li nešto po čemu je Hrvatska prepoznatljiva? Ili je to danas nemoguće reći, danas ćemo igrati ovako, onako? Pa ne znam, mislim da svi znaju naš stil. Cijela priča je uvijek bila nizozemska igra jednu vrstu nogometa, španjolska igra drugu vrstu nogometa. Postoji li uopće to danas ili je to pitanje pripreme svake pojedine utakmice? Ma mi smo specifični po tom pitanju i zavisno profilu igrača koji se pojave, ali Hrvatska uvijek teži igri, nadigravanju, pas igri, kombinatorici, to je naš vic u igri. Mi smo talenti veliki za to, jer mi kad se upoređujemo sa drugima, po svim parametrima mi bi trebali biti među zadnjima. Osim po talentu, po kvaliteti, po tom vicu u igri, ali mi uvijek iznađemo i talente i igru i uvijek smo u vrhu i mislim da ono što Hrvatska mora težiti, to je da uvijek bude na velikom takmičenju, Europskom svjetskom prvenstvu. To je cilj i da je to za nas domet. A ono sve što napravimo je plus. Naravno da će uvijek doći jedna generacija koja će nešto napraviti kao u Rusiji. I mislim da smo mi zaista ponajbolji u Europu, u svijetu, jer s kakvim uvjetima, u kojim okolnostima radimo, da je ovo čudo što mi pravimo. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti malih nogometnih razgovora. Zahvaljujem vam na svemu što ste napravili u 2021. godini. Želim vam puno uspjeha, puno sreće svim našim selekcijama i u sljedećoj godini i do sljedećeg nogometnog druženja, do novih reprezentativnih akcija. Odmorite se, predahnite i onda zasučite rukave i idemo raditi. Hvala. Hvala.